Jel vam se ikad dogodila situacija da ste u tramvaju i dođe vam poruka od simpatije, a neko iza vas gleda tu poruku i gleda što vi odgovarate? Ovako. Imamo jednostavno rješenje, znači neke sitnice koje možete postaviti u svojim porukama, odnosno aplikacijama za poruke, da se to ne bi događalo. Ja sam Tomislav Pancirov, a vi gledate Novi oblik života. Nastavite nas gledati i nakon kratke špice. Sigurno koristite Viber, WhatsApp, Messenger kao i mi ostali svakodnevno i sigurno vam tamo dolazi brdo poruka. Ono što možete za početak napraviti, možete definirati za koje poruke će vam dolaziti notifikacija, a za koje ne. Odnosno, u WhatsAppu konkretno možete definirati različite postavke za grupne poruke kao i privatne poruke. Osim toga, u Viberu je super da imate i tajno dopisivanje koje možete definirati prema osobi s kojom se dopisujete. Ja često razmišljam o tome što bi se stvarno dogodilo da izgubim mobitel ili potencijalno da mi ga neko nađe otključanog na stolu. Za ovo poruke mogu zaštititi s pinom ili isto tako zaključati u Messengeru uz ikonicu lokota. Ove i ostale detaljne informacije o postavkama za zaštitu vaše privatnosti pronađite dolje u članku, a mi se naravno čitamo, gledamo, ali i dopisujemo dalje u novom obliku života. Vidimo se.